Uskrs je najveći i najstariji kršćanski praznik jer suština kršćanskog učenja označava Kristovo uskrsnuće iz mrtvih kao pobjeda vjere i života nad smrću. Ovaj dan predstavlja okosnicu i temelj kršćanske vjere, odnosno uskrsnuća Isusa Krista. Kršćani vjeruju da je ovaj čin trenutak rađanja religije koju danas slijedi 2,3 milijarde ljudi. Prema vjerovanju, Isus Krist je osuđen u četvrtak, razapet na krstu u petak, a u nedjelju je uskrsno. Stoga, iako se Uskrs uvijek obilježava u nedjelju, on gotovo svake godine pada na drugi datum zbog specifičnog pravila. Uskršnju misu u Franjevačkom samostanu Svetih Petra i Pavla u Tuzli predvodio je župni vikar Fra Mijo Ljubos. Kako je kazao u obraćanju okupljenim vjernicima, čitajući biskupovu poslanicu, po Isusovom nauku nije dopušteno pitanje ko je moj bližnji, jer svi su ljudi međusobno braća i sestre. Zato je jedino opravdano pitanje kako ja mogu biti blizu drugima, kako ja mogu pomoći i tako sebe učiniti bližnjim. I sretna je okolnost što u ovim danima istovremeno poste i katolici, i pravoslavci, i muslimani, kojima želimo da budu složni i u vršenju dobrih dijela. U vrijeme porasta broja ljudi u potrebi, potrebno je i korisno ponoviti da je Bog stvorio zemaljska dobra da budu u službi svih ljudi i da ta dobra postoje kako bi svaki čovjek mogao živjeti na dostojan način. To je njihova opća svrha. I kad se dogodi da neki nemaju što je potrebno, poznat je nauk crkve da je to često također zato jer su drugi prisvojili što pripada siromasima. Taj nauk je na vrlo lijep i svetački način još u davna vremena sažeo sveti Ivan Zlatousti u riječima: ne dati siromasima dio svojih dobara je krasti siromasima, jest lišavati ih samoga njihova života. I što posjedujemo nije naše, nego njihovo. A slično je pisao i sveti Grgur Veliki: kad bilo što dijelimo potrebitima, ne darujemo svoje stvari, nego njima vraćamo ono što njima pripada. Vrijeme neposredno prije svetkovine Uskrsa, kroz koje se vjernici pripremaju za taj blagdan, poznato je pod imenom korizma. Tokom korizme katolici se pripremaju za slavljenje Uskrsa ličnom i zajedničkom molitvom radi svoje duhovne izgradnje, postom i drugim oblicima odricanja radi samoodgoja, te dobrim djelima koja se često naziva i djelima milosrđa radi pomaganja onih koji su u potrebi. Nekoliko dana prije Uskrsa tradicionalno se kuhaju i ukrašavaju uskršnja jaja. Nekada su se ukrašavala jaja koja krase blagdanski stol, kuhala u ljusci od crvenog luka kako bi poprimila crvenu, gotovo smeđu boju. Danas postoji drugi način ukrašavanja ukrasnih jaja.